stvarima. HDZ smijenio 90, Zbog i toga Hrvatska 21. stoljeća dođe na vlast, pozivamo strane suce i tužitelje. Što se dešava? Da vi dajete snagu, osnažujete domaće stručne suce i poštene da jednostavno izađu na vidjelo i da budu slobodni baviti se sa svojom profesijom. Oni koji su bili uključeni u političku korupciju, odnosno oni koji su imali politički pritisak, odnosno bili u ugodnom kombinaciji sa politikom i rješavali procese na način kako bi pogodovali određenim političkim situacijama, njih treba maknuti. Kako ćete im dati otkaz? Pa bilo dati otkaz, bilo... A kako ćete drugčije? Ne možete imati... A kako ćete utvrditi da su bili prisiljeni i suditi na određeni način? Prisustvo stranih sudaca i tužitelja bi dalo veću transparentnost i odgovornost. Ima još jedna jača riječ, polaganje računa. Polaganje računa onih sudaca kad se sudi, da se vidi na koji način se sudi u kakvim predmetima i da se isto tako napravi revizija nekih predmeta, odnosno da se vrate oni za koji se smatra da nisu pravedno odlučeni, odnosno na osnovu zakona. Takvih slučajeva ima masu. Mi moramo konačno rješenje, pazite, mi sad razgovaramo na kratak rok, dugoročno. To je nemoguće napraviti. Dugoročno mi moramo imati poštene i stručne suce kojih sada imamo, ali ne dolaze do izražaja, dobivaju predmete. Dobro, ali ajde da malo zastanemo. Izađu van, da se ovi koji su jasno je što vi želite, maknu, ali to nemoguće provesti. A da mlada generacija, moguće je provesti, mlada generacija, oni koji završavaju pravo, da vide smisao u zapošljavanju u sudstvu i ta mlada generacija koja nije opterećena nekakvim filozofijama starih, recimo i komunizma i nekakvih sve to u redu i vaše namjere su dobre. I da se u biti ti okuružiraju, odnosno hrabre da uđu u sistem i da imamo jedno novo sudstvo. A kako ćete revidirati sudske presude koje su pravomoćno završene, koje su pravomoćne, konačne, izvršene? I možete postaviti jedan, znate, ombudsman, znači jedan kao pučki pravobranitelj koji bi imao ulogu da vidi, mislim, jer ima takvih situacija. To će biti jedan duži rok na koji će se to zakona morati... nego što je Hrvatska mijenjala da bi se prilagodila Evropskoj uniji. Ne biste morali mijenjati. Kako biste to omogućili? Kakve ovlasti bi morao taj ombudsman imati? I kako ćete jamčiti da i on ne bi bio korumpiran i vratio neke postupke? Mi moramo, gledajte, mi nemamo izbora. Mi moramo vjerovati u to da možemo biti pošteno društvo sa poštenim namjerama, sa ljudima, etičkim ljudima, pravednim i koji žele raditi posao na pravi način. Ove dobre ideje padaju na provedbi. Ne, provedbi jer smo pesimisti. Mi moramo biti optimisti i vjerovati da se to može napraviti. I imati, znate šta, postoji suradnja. Morate imati tehničke pretpostavke da to provedete. Morate imati zakonsku podlogu da to provedete. Pa to se sve može napraviti ako ste na vlasti. Ne možete donijeti zakon kojim ćete ponovno revidirati pravomoćne i završene sudske predmete. Vi možete i kako ćete sucima dokazati da su bili pod političkim pritiskom? U nekim dijelovima za neke stvari vi ćete moći to napraviti kada postoje dokazi koji upućuju na to da je stvar krivo procijenjena. I to se u stvari radi u svijetu, općenito. Ko će procijeniti dokaze? Pa u sudskom sistemu postojeće mehanizmi na koji će se, neću to ja ni vi raditi. Znači, znate koliko bi vam sutradan već bilo predmeta na stolu? Ja kažem, to se svaki nezadovoljni bi donio svoj predmet kao primjer takvog slučaja. Ne može se to napraviti preko noći. To se mogu staviti mehanizmi. Sviđa mi se ideja, ali ne vjerujem u nju. Ja vjerujem u nju. I ljudi trebaju vjerovati u to da budemo pošteni i pravedno društvo. Puno je realnija vaša namjera za zaštitom onoga gospodarskog pojasa na Jadranu. Tu ste potpuno u pravu. I oko toga ste se dobrim dijelom zamjerili Sanaderovoj vladi. Da. Kad ste se čudili kako je moguće da se hrvatska vlast odriče nečega što je njezinim građanima može biti samo od koristi, da nije taj pojas dala ni u koncesiju, da ga je besplatno prepustila, samo zato da bi se približila Europskoj uniji. Jeste li vi, odnosno nemam šta pitati, jeste li kad znam da niste za takve ustupke Europskoj uniji?
Da. Ne, apsolutno nikakve ustupke. Mi možemo biti jedino i ravnopravni partner u Europskoj uniji. To znači da mi ne dajemo ništa. Zašto bi se mi odricali? Mislim, isto tako vratimo se na grožđe, što je jedna vrlo interesantna tema. Grožđe, naši vinogradari, kao što je Grgić u Napa Valley, je stavio američko vino na mapu svijeta. Na jednom testiranju, znači to je bilo kušanje vina zatvorenih očiju u Francuskoj. To je prvi puta da vino koje nije bilo francusko da je pobjedilo u jednom svjetskom natječaju. I to je bio hrvatski vinogradar koji je uzgojio vino u Americi. Znači imamo fenomenalne vinogradare, imamo Babiće u Novom Zelandu i mi sada u Hrvatskoj se odričemo prava novih vinograda jer nam to Europska unija kaže. To znači, a znate kako se to gleda? Znači da mi ne možemo izvoziti na svjetska tržišta. Mi gledamo uskogrudno na europsko tržište koje je jedino na svijetu. Možemo, ali u kvotama koje su zatečene. Ali kvota vam je blokada, ma nije, kvota vam ne dozvoljava ali posljednjih godina su masovno sađeni novi vinogradi upravo kako bi se podigla ta kvota. Bez obzira, nema ograničenja. Nikakvo ograničenja se ne smije postavljati. Pa dobro, kvote će se vrlo brzo ukinuti te vrste. Ali to je uništavanje tržišta. I drugo je ekonomska zona, tu se slažem. Tako, gospodarski pojas. Vi biste to vratili odmah kad biste mogli? Da, odmah. Da. To je hrvatski teritorij, to Hrvatska ima pravo. Može ona prodati ako želi. Mislim, to je pitanje odluke ljudi i to se može napraviti referendumom. Da li ćemo prodati ili ćemo koristiti, ali ćemo mi imati jedinu korist od toga, a ne da je dajemo za ništa Europskoj uniji. Mislim, to nema smisla. Evo da vas pitam još za nešto aktualno. Danas je bivši predsjednik Mesić izrazio potporu Josipu Boljkovcu, nekadašnjem ministru, odnosno prvom ministru unutarnjih poslova u vladi nezavisne Hrvatske, samostalne Hrvatske, kad je on bio dakle i premijer, gospodin Mesić. Rekao je da je najavljen progon gospodina Boljkovca za zločine počinjene nakon Drugog svjetskog rata tipičan primjer političke hajke uoči izbora. Kako gledate recimo na te probleme? Da. Ima li toga kod nas? Timing, i na ovaj slučaj recimo timing, a to bi značilo vremenska koincidencija pokretanja ovog slučaja sada baš prije izbora, mislim da je politička stvar. Ja nisam upoznata sa slučajem i točno kakvi su to zločini, odnosno što je to, u čemu je to bio Boljkovac uključen, odnosno da li su postoje kakvi dokazi, da ili ne. Mislim, stvarno ne bi ulazila u to. Ali vrijeme pokretanja ove priče je definitivno politička stvar, politički potez. Mislim, to je kao što je Kosor danas otvorila nešto, otvorila je, slušala sam na radiju kako sam vozila danas u Splitu, Kosor otvorila bolnicu sa aparatima za onkologiju, čini mi se. Mislim, Kosor, to je naš novac, to je novac poreznih obveznika. Mislim, nema šta Kosor otvarati. Mi smo to platili, to je naše i tu nema nikakva zasluga vlade. Jer u biti taj novac mora biti potrošen za potrebe školstva, zdravstva, odnosno za ono što se odlučimo, što su iz državnih sredstava. Pa dobro, to je samo jedan od primjera. Ima i drastičnih primjera privatnih ulaganja s kojima vlada uistinu nema nikakve veze, ali njezine službe lobiraju da ona dođe otvoriti i te projekte. Dakle, to je ono uvjerenje da što više otvaram, dobit ću više glasova. Odnosno, hrvatski birači će vidjeti da vlada nešto radi. Da, ali to su centri moći koje treba razbijati postepeno, biti monopole, te nekakve kombinacije interakcije između privatnog i državnog sektora gdje se zapravo pogoduje pojedincima i to je to gdje ljudi u Hrvatskoj nisu ekonomski slobodni. Čeka vas težak posao da objasnite hrvatskim biračima da ste vi pravi, odnosno da ih pokušate uvjeriti u taj svoj stav. Vidjet ćemo što će biti, neće vam biti lako, a eto, očekujemo vas ponovo ovdje kad budete formirali, ne u studiju dakako u našem gradu i regiji kad budete formirali izbornu listu svoje stranke, pa me baš zanima kako će to izgledati. Eto, hvala vam na gostovanju. Hvala lijepo, Goran, na pozivu za sudjelovanje i vašim gledateljima. Hvala. I ja vam se zahvaljujem isto tako i kao što već znate, sljedeća srijeda 20:30 idemo dalje. Ne kao HDZ.